Dobar dan, počinje dnevnik N1. Na području Dalmacije je aktivna 3 požara na otvorenom prostoru, 1 na području Zadarske županije, te 2 na području Šibensko-kninske županije. Uživo smo nedaleko Vodica, sve snage na terenu, gasi se i uz pomoć konadera. Uglavnom malo panika vlada, ali nastojimo se sačuvati. Toplinski val zahvatio je Europu, vrućine se očekuju i kod nas. Temperatura će ići do 44, najavljena redukcija vode u Istri. Provjeravamo s Hrvatskim vodama kako stojimo u ostalim dijelovima Hrvatske. Slučaj poziva Sanje Milanović Musić klasičnoj gimnaziji dobio nastavak. Nastavnica tražili su da mijenjam ocjene Milanovićevog sina. Slučaj ide na policiju, ministar Fuchs očekuje da pritisaka na nastavnike i profesore više ne bude. U Saboru rasprava o pokretanju postupka za promjenu Ustava u dijelu koji se odnosi na referendum odmah na startu, rasprava žestoka. Na koji način je zastupnike, jer je činjenica da je on sa vama grobar referenduma, grobar Ustava, kolega Bulj, grobar dobivate, demokracije, kolega Bulj, dobivate prvu opomenu. Odahnuli liječnici i pacijenti zakon o sigurnosti prometa na cestama, čije izglasavanje se očekuje u petak, ipak neće imati odredbu o privremenom oduzimanju vozačke dozvole osobama koje piju lijekove za neka stanja. Idemo odmah u Dalmaciju. 3 požara bukte u Dalmaciji. Veliki požar izbio je kod Vodica, ugroženi su objekti. Drugi je veliki požar izbio kod Mrdakovice na Benkovačkoj cesti. Taj se požar proširio do Zatona, nedaleko od Šibenika i širi se i dalje. Idemo sada do našeg Božidara Lončara. Božidare, kakvo je stanje na požarištu? Jesu li ugrožene i kuće? Jesu, ugrožene su kuće i to više od 30 njih. Kao što si rekla, 3 su danas bila požarena u Zadarskoj županiji, 2 u Šibensko-kninskoj, kod Boraje i kod Vodica. Ovaj kod Vodica nije bio lokaliziran. To smo imali prilike čuti u našem live programu prije nešto više od 2 sata. Nakon toga se požar spustio, možemo to tako reći, ovdje u Zatonu. Ovdje vlada apsolutna blokada. Evo, možemo čuti dakle i kanadere koji dolaze dakle gasiti, koji dolaze proljevati. Jednostavno, situacija je takva da zahtjeva apsolutno maksimalno angažirano svih rezervnih i dežurnih snaga. Zapravo ovdje je bilo najdramatičnije oko 16.30 kada smo došli. Ljudi su nosili maske, izlazili su dakle iz kuća. Najgore je bilo evo kada je ovdje dakle krenuo i buknuo požar iz same crkve u centru mjesta. To je onako zapravo najviše alarmiralo cjelokupni ovdje Zaton. Dakle, valja reći da se u međuvremenu sam razgovarao i s nekolicinom zapovjednika. Nažalost, niko nije mogao stati u živo. Svaki od tih zapovjednika je upravo na terenu, gasi požar, dođu, uzmu okrijepu i idu dalje. Nešto kratko su mi prokomentirali situaciju. Prije svega rekli su za sve građane da zatvore sva vrata, iznesu iz dvorišta sve stvari koje bi mogle izazvati dodatni požar, tipa suncobrani, plastične stolice i slično. Ljudi su i dalje na cesti, međutim situacija je sada malo bolja, zrak je malo čišći, malo se više da disati. Međutim, naravno, ljudi se boje, dio ljudi želi ostati, poprilično su zapravo emocionalni kad ih pitamo žele li ostati ili ne. A također prema vatrogasnom domu u Zatonu vlada također jedan opći kaos, opća petlja. Dolaze, odlaze vatrogasci, policajci, vatrogasaca ima iz Splita, iz Zagreba, i naravno Šibenika i cjelokupne okolice. Dakle, grad je blokiran što se tiče i ulaza i izlaza. Možete čuti sirene posvuda. Dakle, uistinu jedna dramatična situacija, trenutno je najgore u raslinju. Evo, na sreću nema nikakvih većih ljudskih, naravno nema za sada nikakvih ozljeđivanja, gušenja, materijalna šteta će se naravno tek ustvrditi. Evo, poslušajmo dakle izjave dakle sa samog lica mjesta. Na brzinu je sa svih strana nas zaokružilo dim, vatra, neki kažu treba evakuirati, mi neki ne bi išli i tako. Uglavnom malo panika vlada, ali nastojimo se
sačuvati. Najvjerojatnije ću ostati ovdje. Jedino da baš ono već sada ne, pa do Šibenskog mosta su samo rekli da možemo do motela otići. Vjerujte mi, ovo je kataklizma bila zato. Malo gore, znači tamo gdje je onaj žarište, najgore. Tu stanu. Najgore žarište. I morali smo pobjeći i da evakuišemo, ona je bolesna, i djecu. Pa je naš sin zgrabija djecu, prvo da spasi djecu. Pa nama starijima kako bude. To je sve što vam za sad mogu reći. Veliki broj vatrogasaca i vatrogasnih vozila je ovdje. Trudimo se, ima nekih objekta koji su već zahvatili s vatrom, nešto smo sanirali, a nešto saniramo. I zato vas molim, ono što možemo poručiti ljudima ovdje, ako nas gledaju, da zatvore prozore, da uklone gorivi materijal ispred svojih kuća, sklope tende i čuvaju vlastite kuće. Bože, ja ću se nadovezati na ovo. Ima li dovoljno gasitelja i pomažu li još uvijek kanaderi? To si dakle, Sandra, mogla čuti u prvome pitanju, naravno, da kanaderi i dalje pristiže. Evo, mogu vam reći, situacija je takva da se teško diše, svi auti su puni ove prljavštine koja zapravo pada, naravno, pepela. Pogledajte, dakle, samo nebo, cijelo se siri, jako se teško diše, treba maska, suze, oči, dakle, nema mnogo ljudi, kao što možete vidjeti. Ako ima, to su dvoje, troje ljudi, to je, kao što sam rekao, većinom starije stanovništvo koji možda nema gdje otići. Ljudi većinom nose maske, kao što ste mogli dakle i sami čuti. Situacija dakle nije dobra, dramatična je. Turisti naravno su ovdje došli na odmor, s druge strane ovdje domaći ljudi koje se ovdje nalaze naravno žele otići. Kao što sam rekao, najgora je situacija trenutno u Raslini. Preko 100 vatrogasaca je na terenu, sve državne službe su vani, vidimo policiju, vatrogasce, vidimo dobrovoljce, pogotovo kao što sam rekao je bila crkva u jednom trenutku, 50-100 dakle mještana je došlo dakle dati na neki način svoj pomoć koliko god to mogu. Noć će definitivno biti teška, vremenski uvjeti ne idu na ruku ni vatrogascima, naravno ni samim mještanima, zato će ostati u blokadi, a mi se evo sa ovim možemo reći ružnim scenama i ružnim kadrovima odjavljujemo ovdje iz Zatona pored Šibenika. Da, razgovarala sam sa Slavkom Tucakovićem, kaže da je situacija dosta ozbiljna, bio je ovo naš Božidar Lončar. Kada? Toplinski valovi obilježit će, čini se, ovo ljeto, još je jedan pred nama, a od prošloga se još uvijek zbrajaju štete. I gore prijeti nestašica vode na određenim područjima. Renko Stojanac. Velika košnica kraj Zagreba, OPG obitelji Jurić. Vrijednome ili osušile se biljke. Ovo je zapravo sve za reciklažu. Pa većina da, jer jednostavno ne stigne toliko se zalit biljka da pije toliko vode. Ako pogledamo, prošle godine nije toliko bilo. Ovo je stvarno se zareda u jednom velikom intervalu toliko vrući dana da stvarno jednostavno biljke ne mogu toliko vode zadržati i jednostavno propadne. Suša, prava suša. Toplinski udari dolaze u valovima. Možemo reći da je Mediteran nekako područje, odnosno žarište tih klimatskih promjena. Osim tih toplinskih valova o kojima stalno nekako govorimo, osobito tijekom ljeta koji mogu počinjati sve ranije, mogu trajati i sve dulje, svjedočimo i sve više promjenama u hidrološkom ciklusu. U svakom slučaju ono što uočavamo je manjak količine oborine. I zato se neki spremaju za štednju. Istra primjerice. Situacija na Labinštini kao i u cijeloj Istri za sada moramo biti jako oprezni, međutim još uvijek je stanje zadovoljavajuće. Mi na dnevnoj bazi pratimo stanje na izvorištima i sata u sat mjerimo sve parametre da ne bi došlo do slučaja do nekakvog poremećaja u sustavu, ali za sada je situacija stabilna. Istra je generalno gledajući u opasnosti, izvori vode se suše, glavna akumulacija Butoniga još ima nešto viška vode. No župan poziva na štednju i najavljuje zatvaranje slavina. Dakle, stanje je tako da će, pretpostavljam, biti nužno uvesti određene restrikcije kako bi prije svega osigurali konstantnu, dakle, dotok pitke vode građanima. Mislim da ukoliko se mora jedan dio vode štedjeti, možda
pranje automobila nije najnužnije, možda zalijevanje javnih površina nije najnužnije, od toga možemo, dakle s time možemo preživjeti, međutim pitka voda mora biti dostupna. I naravno poljoprivreda, kako nadoknaditi manjak vode, a dinje žedne. Nema nadoknađivanja, jednostavno se uskraćuje tamo gdje se može, a da, ovo što imate onda usmjeravate tamo gdje morate navodnjavati, kao što su paprike, lubenice, dinje, to mora. To bez vode nema šanse da će preživjeti, dva dana ne može opstati. Tako da preusmjeravamo u to, krumpir smo napustili već dobrih dana, ne zalijevamo jer ne možemo. Je li općenito teška situacija za seljaka? A, naravno, mislim kad nije bila. Po pitanju svega, radne snage, svega. Nitko neće u seljake. Teško. Neće narod u seljake, rađe će u zemljake. Ranko Stojanac, N1, Istra. Gost dnevnika je Gino Zmijarević, voditelj sektora korištenja vode u Hrvatskim vodama. Želim vam dobar dan, dobrodošli u Dnevnik N1. Prijeti li nam nestašica vode poput primjerice Italije? Gledali smo ovih dana, gotovo je presušila rijeka Po, gdje je navodnjavanje neophodno, posebno u obližnjim poljima. Dobar dan, lijepi pozdrav svim gledateljima N1 televizije i vama u studio. Dobra je vijest da nam ne prijeti trenutna situacija kakva je u Italiji, ali da je stanje ozbiljno na području poluotoka Istre u ovom trenutku je. Kao što znate, za nas je hidrološki izuzetno nepovoljna godina po pitanju javne vodoopskrbe, odnosno na tom dijelu Hrvatske punjenja izvora pitkom vodom. Stanje zaliha je nešto lošije nego uobičajeno i u ovom trenutku imamo situaciju da smo na pragu, kao što je župan rekao, možda i objave redukcije u određenim dijelovima poluotoka. Koja su u Hrvatskoj još rizična područja? Sad ste spomenuli, a i mi u našem prilogu, Istru. Postoje li još područja koja su posebno rizična? Pa u ovom trenutku, kao što sam rekao, zbog toga što smo imali izuzetno nepovoljnu hidrološku godinu u nekim gorskim predjelima, gdje nisu pale količine snijega koje inače padnu tijekom zime. Postoji mogućnost također da dođe tijekom ljeta do redukcija vode. Tu prvenstveno mislim na općine Plitvička jezera, Rakovica, Dvor, Brinje, Klinča selo u ovom trenutku. To su podaci s kojima raspolažemo. Nadamo se da će samo ostati na tom dijelu. Evo, moram vas pitati što je sad u sezoni, imamo velik broj turista već sada, hoće li to donijeti još dodatnih problema? Naravno da je potrošnja vode daleko uvećana kada je toliki broj ljudi smješten na jednom relativno malenom prostoru, bez obzira na dužinu naše obale. Pa naravno, hvala Bogu, s jedne strane imamo gotovo rekordnu turističku sezonu. Mi smo u svakodnevnom kontaktu sa našim kolegama, javnim isporučiteljima sa područja cijele Hrvatske, naročito u ovom trenutku Jadranske. Po našim saznanjima, trenutno u onom dijelu gdje je distributer Istarski vodovod, govorimo o vršnoj potrošnji. Kolege se jako dobro još uvijek nose s otim, međutim, kao što su i oni pozivali cijelo vrijeme, kao što je pozvao župan i mi ispred Hrvatskih voda u ovom trenutku pozivamo zaista na racionalno i odgovorno ponašanje i da ljudi koriste, odnosno potrošači, da koriste zaista onu vodu koja je u ovom trenutku nužna. Recite točno što je sa hidroelektranama, kako tamo stojimo, ima li možda da se dogodi to da prestanu raditi, ima li možda bojazni? Pa u ovom trenutku nemamo takvih informacija, na sreću. Dobro. Imam još pitanje za kraj. Je li točno da za sada izvozimo dio vode i u Sloveniju? Da, točno je. Naime, izvorište Gradole na Istarskom poluotoku koji se je gradilo u vrijeme bivše države, svojim udjelom je sudjelovao i Koparski vodovod sa nekih 30%, 20% vodovod Pula i 50% Istarski vodovod Buzet. Nakon toga udio Koparskog vodovoda je otkupio Istarski vodovod. Međutim, ugovorno dakle, su u obavezi da isporučuju nekih 15% kapaciteta trenutnog
prema Sloveniji. Kako u ovom trenutku govorimo o 450 litara vode u sekundi na tom izvorištu, dakle mi u ovom trenutku prema Sloveniji, odnosno istarski vod u ovom trenutku prema Sloveniji pušta negdje oko 65 litara vode u sekundi. Za informaciju, inače to izvorište je kapaciteta 1000 litara vode u sekundi. Dobro, ima li načina da recimo prekršimo bez sankcija taj ugovor pa da ukoliko doista do redukcija dođe, prvo prestanemo s isporukom prema susjedima? Pa nadam se, ne da se nada, nego sam siguran da toga neće doći jer ipak je voda je pravo svi u nas bez obzira živjeli u Hrvatskoj ili Sloveniji. Nadajmo se da će vode biti doista dovoljno za sve. Hvala vam puno što ste bili gost Dnevnika. Da. Nakon drugog najtoplijeg lipnja u povijesti, Zapadna Europa sprema se za drugi opasni toplinski val ovoga ljeta. Ujedinjeno Kraljevstvo, Portugal, Španjolska i Francuska suočeni su s rekordno visokim temperaturama ovoga tjedna. Ekstremne temperature i požari u Europi. 1500 hektara šume u Francuskoj zahvatila je vatra. U jednom trenutku približila se i kućama. Police nous a du coup réveillé dans la nuit et nous a demandé de pas paniquer et qu'on avait une demi-heure devant nous pour quitter le logement en prenant le strict minimum. Et ils nous ont demandé de venir au parc d'exposition ici où nous étions. Et une fois arrivés sur place, ça s'est très bien passé. Il n'y a pas eu de mouvement de panique. Je trouve que la situation a été gérée vraiment. Je n'ai plus aucun habitant, sauf 2-3 personnes, mais je n'ai plus d'habitants sur la commune. Quand j'ai vu le feu au ras des maisons et surtout le fait de faire évacuer les gens qui ne veulent pas partir de chez eux, c'est quelque chose d'assez impressionnant. Tout le monde a des chiens, des chats, des poules, tout le monde voulait tout sauver. Donc on part au plus pressé. Gori i u Španjolskoj i u Portugalu, gdje su evakuirane stotine stanovnika. Vatrogasci se s vatrom bore na više lokacija. Como está hoje, eu nunca me lembro. Porque há 50 e tal anos, não me lembro como está hoje. Porque é em todo lado. É aqui, é ali, é Casa Brunaz, é Caxerias, portanto, é aquela zona de Calmá, Alvaiázer, é tudo. Nunca me lembro disto. Temperature u zapadnoj Europi sežu do 45 stupnjeva Celzijusa. Stanovnici traže osvježenje i zaklon od izravnog sunca gdje god i kad god mogu. We're trying to avoid the hottest times of the day because of the little one. So we're come out early today. As it gets hotter early afternoon, we'll probably go back and she can have a bit of a nap. And then maybe in the evening we'll come out once the sun goes down. Pues muy complicado, hidratándonos mucho, aprovechando fuentes. Por ejemplo, pues en el tema de los perros es complicado porque sí que estaría bien que hubiera fuentes bajas para ellos. I bueno, zonas así verde, todo lo que podamos tener de arboleda y demás. A dok se Europljani pokušavaju ohladiti, u Čileu i Argentini pada snijeg. Hemos logrado en este momento recuperar a los últimos 104 ciudadanos que se encontraban aislados y nos comenzamos el desplazamiento hacia la escuela montaña en Río Blanco con el propósito de darles a ellos la tranquilidad y el confort que necesitan, sobre todo en esta situación de emergencia que se está viviendo. Ovakvi fenomeni postaju sve češća pojava kao izravna posljedica klimatskih promjena. Ivana Kopčić, N1. Evo, informacija koju smo upravo dobili. Premijer Plenković obići će požarište nedaleko Vodica, točnije Šibenskog zatona. Pratit ćemo naravno i što se dalje bude dolje događalo. Nadajmo se samo da će vatrogasci uspješno dobiti i ovu bitku sa vatrenom stihijom. Ostanite s nama u nastavku Dnevnika, donosimo i ovu priču. Je li povećanje plaća građevinskim radnicima dovoljno da ih poslodavci zadrže u Hrvatskoj? Ministarstvo obrazovanja objavilo je rezultate inspekcijskog nadzora u klasičnoj gimnaziji u Zagrebu nakon afere s e-mailom Sanje Musić-Milanovića, nakon kojega su dvije četvorke njezina sina, koje su već bile zaključane, prepravljene u petice. Inspektor je utvrdio više propusta u radu škole, no što se ove promjene zaključanih ocjena tiče, a koje su dobili još neki učenici, stoji da nije utvrđeno da je nakon sjednice razrednog vijeća održane 27. lipnja bilo upisa ocjena u e-mail.
imenik. Utvrđeno je da je nastavnica matematike u rubriku za ocjenjivanje tog datuma upisala određene ocjene. Iz toga dana ta je ocjena potvrđena i na sjednici razrednog vijeća. Time inspektor smatra da su ocjene formalno pravno valjane. Profesorica matematike izjavila je da je zaključane ocjene promijenila jer je od nje traženo da promijeni zaključane ocjene. Budući da prosvjetni inspektor nema mehanizma utvrditi neupitno činjenično stanje i razloge, te s obzirom na različite izjave djelatnika škole, prosvjetni inspektor će zapisnik zajedno s ranije navedenim potpisanim izjavama proslijediti nadležnim tijelima na postupanje i utvrđivanje činjeničnog stanja, navodi se u priopćenju. Na Pantovčaku nemaju komentara. A sve je komentirao resorni ministar Fuchs. Ovo je jedna siva zona u Zakonu o odgoju i obrazovanju u onom dijelu koji regulira način zaključivanja ocjena. I taj zakon je u jedan od zakona kojeg smo jednako tako deklarirali i u MPO-u kao zakon kojeg treba mijenjati u kontekstu reformi čitavog sustava obrazovanja. To što je moguće u trenutku kad su ocjene proglašene u razredu kao zaključene, još dopisivati i mijenjati ocjene samo zato što je to propušteno u zakonodavnom dijelu, do trenutka dok se finalno ne sastane razredno vijeće, nakon čega je to postaje izvršno, to je upravo ta siva zona o kojoj govorim i gdje onda neko suptilno djeluje prema školi, bilo direktnim pritiskom ili indirektnim pritiskom, ajmo to reći u ovom trenutku, jer mail koji je otišao, otišao je naravno nakon što je razrednica, odnosno profesorica matematike izjavila koju ocjenu su pojedini učenici dobili kao njezinu zaključnu ocjenu. Ono što je ključna priča u toj cijelom nalazu je direktna izjava da profesorice matematike, da je od nje traženo da promijeni ocjenu. Posao je za policiju, naravno otišla je prijava prema policiji koja ima ovlasti da ispita profesoricu i utvrdi. Ja razumijem i tate i mame, ali ako su i tate i mame još k tome javne osobe, onda je njihovo postupanje na ovakav način dodatno strašno. Gošt Dnevnika Ana Tuškan iz Sindikata učitelja. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Prvo pitanje je komentar na cijelu ovaj slučaj, na cijelu ovu situaciju. Žalosno, prije svega žalosno, ovo je dokaz da je zapravo obrazovni sustav blizu raspadanja. Mi ako pogledamo malo ovaj nalaz, trebalo bi zapravo vidjeti konkretno nalaz, ali ako je on doista ovakav kao što je objavilo Ministarstvo znanosti i obrazovanja, to doista ne drži vodu i to iz više razloga. Dakle, završetak nastavne godine 21.6. 24. dolazi mail prve dame koji je upućen svima osim profesorici na čije se nepravilnosti ukazuje u mailu koji dolazi iz HZJZ, nakon toga 27. se mijenjaju ocjene. Ovdje nije utvrđeno zapravo niti ono što se zapravo tražilo u pismu prve dame, a ono što je ona tražila je apsolutno neutemeljena zapravo optužba na račun mlade profesorice kojih nedostaje i kojih će nakon ovoga biti još manje. Dakle, ona je upozorila na to da profesorice nije bilo zbog polaganja stručnog ispita. Obveza i pravo, znači profesora, je položiti stručni ispit. Dakle, to nije njezina volja, to nije njezin hir, to je ona dužna napraviti u zakonskom roku. Kao drugo, preispitivanje njezinog godišnjeg odmora. Ukoliko je ravnatelj odobrio korištenje godišnjeg odmora, ona ga ne može preispitivati, kao što niti mi ne možemo preispitivati zašto je prva dama otišla na godišnji odmor baš kada je došao nalaz inspekcije. Dakle, to se preispitivati ne može. Treće, u ovom tu inspekcijskom nalazu, dakle, niz propust je utvrđen od strane škole. Ravnatelj je stručni i poslovodni voditelj školske ustanove koji je dužan štititi interese učenika, tako i zaposlenika. Utvrđeno je zapravo neki općeniti propusti kao da su zapravo razrednici dužni roditelje obavještavati o elementima vrednovanja, nastavnici učenike, da su vođeni propusti u vođenju pedagoške dokumentacije, da je zapravo je bilo propusta u utvrđivanju zaduženja, da se zapravo ugovori o radu trebaju uskladiti sa zaduženjima i sve
svega toga mi uopće ne vidimo niti jedan utvrđeni propust, znači profesorice matematike, za koju je preporučeno da joj se da pisano upozorenje. Dobro, ali evo, idemo prvo malo objasniti proceduru. Kad se ocjena zaključuje? Tko je i u kojem vremenskom roku može otključiti? Tako je, znači ovako, ocjena se zaključuje, znači zadnji dan nastave, odnosno zadnji dan kada profesor, nastavnik ima taj predmet. Mm-hmm. Ukoliko se roditelji ili učenici žele požaliti na zaključenu ocjenu, oni to mogu u roku dodatna dva dana i tada je tročlano povjerenstvo u dodatna dva dana dužno to preispitati. Ovo tu nije došlo, dakle, u takvom roku, nije dano u danom roku. Ono što je isto apsolutno zapravo čemu inspekcija uopće očito nije vodila računa je to da zapravo nastavnik može 45 minuta nakon zaključenja ocjene još nešto mijenjati. Nakon toga tu ovlast ima e-administrator, a e-administrator za to mora dobiti nečije odobrenje. E sada, mail... Znači, on mora vjerojatno dobiti mail ravnatelja, mora dobiti nečije odobrenje. Znači, ne može on sam u to ulaziti. Naravno. E sada, mail nije upućen profesorici, znači logičko čisto je pitanje kako je do nje ta informacija došla. Nakon što 24. očito ili kasnije nakon maila dolazi do nje informacija, ona sama zapravo ne može to napraviti, već to može napraviti administrator. O tome nema apsolutno nijedne jedine riječi u nalazu i zapravo iz samog nalaza, odnosno iz onog što je ministarstvo resorno prenijelo kao rezultat nalaza, ne vidi se niti jedan njezin propust. A ona dobiva zapravo preporuku za pisano upozorenje, a ravnateljica obvezni prekršajni nalog nakon što je nađeno doista mnogo tih propusta koji su zapravo propusti stručne i poslovodne osobe, odnosno konkretno ravnatelja. Dakle, u ovoj konkretnoj situaciji mi imamo tri ključna problema. Jedan od tih problema je zapravo što dosta često i u ovoj situaciji imamo politiziranje i ne možemo reći da je ovo tu lišeno od politike budući da se radi o prvoj dami, budući da se radi o ravnateljici koja je zapravo ranije došla iz nekog sektora gdje su zapravo politizirali o tome ko će biti na kojoj strani. Znači, s jedne strane mi imamo dosta problema u školstvu gdje postoje ravnatelji koji su ispolitizirani, koji su zapravo politički postavljeni. Ne kažem i ne tvrdim da je ovdje to slučaj, ali jako je puno takvih situacija gdje se oni ponašaju kao lokalni šerifi. Drugi je problem, ogroman problem, taj što mi imamo ovdje produžnu nastavu, takozvanu, jer učenici zapravo nisu obvezni dolaziti na dopunsku nastavu tijekom nastavne godine, iako im njihov učitelj, profesor, kaže da su oni to dužni napraviti. Dobro, ali mi se čini još jedan problem koji je prilično velik, a to su roditelji. Nekad davno, kad sam išla u školu, nije padalo na pamet roditeljima da se petljaju u rad nastavnika, odnosno profesora, i da im govore što trebaju učiniti, a sad mi se čini da dosta bahato to ide u tom smjeru, jer moje dijete najbolje mora biti najbolje. Mislim, mi imamo toliko pritisaka dolazi, ali baš je upravo to i vezano s to da zapravo ravnatelj je dužan zapravo zaštititi interese učenika i interese zapravo i prava zaposlenika. Dakle, dolazi do tako velik pritisak da mnogi zapravo ne štite svoje zaposlenike u slučajevima neutemeljenih optužbi i pritisaka kojih ima. Dakle, roditelji zapravo dva tjedna prije zaključivanja ne bi trebali dolaziti na nastavu. Nama telefoni non stop zvone da se to događa, da imaju prijetnje smrću redovno, znači to nije više iznimka, i doista mi imamo profesore koji ne žele popustiti, ne žele ih pustiti, recimo zaključujem negativnu ocjenu, i tada dolaze roditelji moljakati za ocjene, a kada ih se pita zašto vaše dijete nije dolazilo na dopunsku nastavu za koju je učitelj rekao treba dolaziti na tu nastavu, na to nemaju odgovora. I tada bi onda profesori trebali djecom. I tada dobro, bi profesori okay. zapravo Evo, trebali dobro. U tih maksimalno 25 sati zapravo nadoknaditi kod učenika sve ono što on nije radio cijelu godinu. Ovo je situacija koja pokazuje koliko se dugo ne radi ništa po tom pitanju i koliko se ne radi ništa po tom pitanju da zapravo nema stručnih kadrova. Nama u osnovnim školama matematika, fizika, više od 300 ih nedostaje. Dakle, toga će biti sve više. Mi imamo u drugim zemljama razne metode kako se privlači, kako se zadržava i motivira kvalitetan kadar. Nakon ove tu situacije gdje zapravo mi vidimo iz tog nalaza da
zapravo se ne može točno utvrditi činjenično stanje, to dalje ide na policiju. Vidimo da je jedino zapravo ko je dobio prijedlog za nekakvim pisanim upozorenjem, što drugim riječima znači pisano nekakvo upozorenje, opomena pred otkaz drugim riječima, a nijedan propust nije utvrđen konkretno te profesorice iz matematike, jer sama inspekcija kaže da su ocjene formalno pravno valjane. Evo, imam još samo kratko pitanje za kraj. Jeste li vi osobno primili nekad prijetnju roditelja? Ovako, naravno, mislim, kod nas je zapravo, ja sam u sindikatu, to ide nekako u rok službe, svašta smo mi primali i prijetnje, mislim, kad se sjetimo i štrajka, dolazile su različite prijetnje. Naravno da pokušavamo zapravo ono što se može iskomunicirati, razgovarati, pokušamo, ali u nekim situacijama gdje toga nema, zaista trebaju se pozvati zapravo nadležna tijela, ali ovdje trebate imati osobu koja je dužna vas isto tako zaštititi, to su ravnatelji, a dosta često se vraćam na onaj problem ispolitiziranosti i zapravo postupanja, samo ako se sjetimo mjera u školama nekih gdje se postupalo zapravo isključivo prema tome za koju ste vi opciju bili, a ne za boljitak djece. Nije bilo spremačica, mjere su bile apsolutno promašene i svatko je postupao zapravo onako kako je naložila ona stranka po čijim je zapravo ingerencijom osnivača ta osoba postavljena. Dobro, evo, ja bih zaključila, a vi recite, biste li se složili sa mnom ili ne. Jesmo li zakazali općenito kao društvo? Općenito smo zakazali kao društvo, da. Gospođo Tuškan, hvala puno. Hvala vama. Danas u Saboru rasprava o prijedlogu da se pristupi promjeni Ustava u dijelu koji se tiče referenduma, koji su potpisala 92 zastupnika. Prijedlog je da za raspisivanje državnih referenduma uvjet ne bude više podrška 10% od ukupnog broja birača, što iznosi više od 360.000 birača, nego 250.000. Sve je pratila naša Mila Moralić. Mila, što se još predlaže, a i čini se da nije sve išlo glatko u Saboru? Sandra, upravo u ovim trenucima završava rasprava o ovom dijelu pokretanja, znači prijedloga za izmjenu Ustava koji se tiču referenduma. Počela je u 9:30 ujutro, tako da evo, punih 9 sati zapravo trajala ta rasprava. Što nam to govori? To govori da je zapravo svaki zastupnik danas odlučio iskoristiti ovu pozornicu za iznijeti svoje mišljenje o ovom pitanju, o pitanju promjene Ustava. Međutim, što su činjenice? Činjenice su da će u petak na glasovanju se naći ovaj prijedlog da se tek krene u izmjenu Ustava u dijelu koji se tiče referenduma. Vladajući su predložili svoje izmjene i dobili su zato potporu dijela oporbenih zastupnika. Znamo da treba dvotrećinska većina da se pristupi izmjeni Ustava. Te izmjene doći će na red tek negdje vjerovatno u 11. mjesecu, a oporbene stranke koje su dale jednim dijelom svoj potpis i jedni samo usmeno potvrdili da će sudjelovati u tim razgovorima oko promjene Ustava, kažu da sada tek počinje proces u kojem će oni usuglašavati sve ono i što oni traže sa svoje strane. Most je tu nekako bio diktirao je tempo cijeloga dana. Oni su poprilično dramatično najavili da se ovim prijedlogom želi dokinuti demokracija i da će zapravo referendum biti onemogućen. Opomene su letile na sve strane. Poslušajmo jedan dio iz rasprave kako je to danas izgledalo. Ovih 30 godina hrvatske samostalnosti nismo imali puno referenduma. Dobro ste to uredili. Ali su građani ipak imali mogućnost prikupiti potpise i natjerati vladu. Sjetimo se monetizacije, sjetimo se zakona o radu, sjetimo se 67 je previše. Natjerati vladu da odustane od svojih poteza. Ovim što predlažete, ni to ne bi bilo moguće. Uistinu, strah od naroda ne može se ograničiti što će se na referendumu postaviti kao pitanje. Ovdje je to vrlo široko postavljeno, članak 1, članak 3 Ustava. Praktički, ovim se može svako referendumsko pitanje ukinuti. Meni je jako drago da je ovdje došlo do razotkrivanja i da svi sada vide da imamo jednu progresivnu oporbu koja obuhvaća Možemost, Radničku frontu, SDP, koji su protiv toga da kolega se više Zekanović ne prikuplja 400.000 potpisa, nego kolega samo 250.000 potpisa. 238. Omalovažio je zastupnike jer je činjenica da je on sa vama grobar referenduma, grobar Ustava, kolega Bulj, grobar dobivate, demokracije, kolega Bulj, dobivate a prvu opomenu. Diktature. Vi ste kolega postali, Bulj, gospodine dobivate Zekanoviću, sada i drugu opomenu. Diktature. Mi nećemo napadati, nećemo vrijeđati,
Nećemo u utorak snimati videe kao lijepo. Naglo dolazimo u Zagreb, iako je sjednica od ponedeljka, razgovarati. Kolega Grbin, molim vas. Mi nismo dali glas niti za jednu jedinu predloženu promjenu. Mi smo dali potpis suglasnosti da rasprava o ustavnim promjenama dođe na red Hrvatskog sabora. Razmislite malo, probajte razmisliti, nije teško to razumjeti. Mila iz Okučana, oglasio se i premijer Plenković na ovu temu. Tako je, Sandra, premijer Plenković u svom stilu nastao je dedramatizirati cijelu ovu stvar. Podsjetio je da je to proces koji će trajati i rekao da mu je drago da u ovom trenutku među saborskom oporbom postoje i oni koji su spremni razgovarati. Poslušajmo što je rekao. Dakle, sve što se ovdje radi je jako dobro. Nama je drago da, za razliku od ovih, postoje razumne političke opcije u Hrvatskom saboru koje žele bolju regulaciju te materije. To nije tema koja traje jedan dan. Zakon o referendumu je u raspravi, cijela ova tema o ustavnom zakonu i promjenama Ustava je nešto o čemu govorimo mjesecima. To što oni možda ne prate igru, to je njihov problem. Dakle, kao što sam rekla, prijedlog za pokretanjem ove inicijative za promjenu Ustava u petak će se naći na glasovanju. Za pokretanjem te inicijative potrebna je najobičnija većina, to HDZ naravno ima, tako da se tu ne očekuju veliki problemi. Vruća će biti politička jesen sa svim ovim što dolazi i kada se zapravo krene u one prave razgovore oko izmjena Ustava i tek tada će se vidjeti zapravo što pojedine stranke stavljaju na stol. Sigurno će morati doći do kompromisa i s jedne i s druge strane, jer podsjetit ću, Ustav se može mijenjati samo dvotrećinskom većinom. Samo ću još kratko dodati da sutra će također biti u Saboru burno. Sutra je dakle novi ministar Marko Primorac, nakon što je Zdravko Marić podnio ostavku. Sutra novi ministar Marko Primorac ima svoje prvo pojavljivanje pred hrvatskom javnošću. On će odgovarati na pitanja nadležnih saborskih odbora. Sve to naravno pratimo odmah ujutro uživo iz Hrvatskog sabora. Hvala ti, Mila, za danas. A Zakon o sigurnosti prometa na cestama, čije izglasavanje se očekuje u petak, ipak neće imati odredbu o privremenom oduzimanju vozačke dozvole osobama koje piju lijekove za neka stanja. Plan je bio da liječnici obiteljske medicine takve pacijente prijave policiji, koja bi potom oduzela dozvolu za vrijeme trajanja pijenja lijekova. Glasno su se pobunili obiteljski liječnici, koordinacija Hrvatske obiteljske medicine, a ministar Božinović ipak je odlučio nakon razgovora koji su održavani odustati od ovog dijela zakona. Liječnici su strahovali da bi time bio narušen povjerljiv odnos liječnik-pacijent, te da bi neki pacijenti moguće i tajili neka stanja kako bi im dozvole bile ostavljene, što svakako nije dobro za njihovo zdravlje, jer samim time neke potrebne terapije ne bi bile moguće niti primane. Ipak jedna obveza za liječnike ostaje. Čini se da će ipak na glasanje biti upućen prijedlog zakona po kojemu će liječnici, svi liječnici, ne samo obiteljski, upozoriti pacijenta na njegovo zdravstveno stanje i da nije uputno da određeno vrijeme vozi. Zabilježbu o toj svoju upozorenju upisat će u medicinsku dokumentaciju i tu stvar staje. Ne obavještava se MUP o tome, nego je stvar dalje osobne odgovornosti svakog pacijenta vozača. HDZ planira srezati ovlasti predsjedniku Republike Zoranu Milanoviću. Planiraju to kroz izmjene triju ključnih zakona, a između ostalog izrijekom će se propisati da u miru vojskom zapovjeda ministar obrane, te da predsjednik više ne može umiroviti generale. Više u priči Ivane Tomić. Čini se kako bi animozitet na relaciji između Pantovčaka i Ministarstva obrane mogao kulminirati. HDZ se dosjetio kako predsjedniku Republike srezati krila. Potvrdio je to ministar obrane Banožić, kojeg predsjednik Milanović ne propušta izvrijeđati svaki put kad mu se za to otvori prilika. Banožić kaže kako se ide u izmjenu tri ključna zakona o vojsci. Pri tome ne ulazeći u nikakve ustavne promjene, nego baš pojašnjavajući ono što je napisano u zakonu 2013. godine. U tom zakonu je jasno razrađeno u kojem trenucima predsjednik kao vrhovni zapovjednik ima ovlasti, u kojima trenutku ima ministar obrane, tko je fiskalno odgovoran po tom zakonu, ali isto tako ono što se u posljednjih godinu dana tumači kao nedorečenost, iako to nije činio nitko od predsjednika prije,
sada se pojavilo u tom trenutku i mislim da taj dio treba razjasniti baš s ovim naglaskom da možemo ići dalje modernizaciju, opremanje, da Hrvatska vojska bude ta koja se razvija samostalno bez uplitanja dnevno političke teme. Izmjenama zakona između ostaloga propisalo bi se da u miru vojskom zapovjeda ministar obrane, a ne predsjednik. Također, predsjednik Republike više ne bi mogao umiroviti generale. Predsjednik Vlade Plenković danas u Okučanima škrt na riječima. To je tema koja traje već jako dugo. Koliko ja znam, ideja je ministra da se preciziraju neke odredbe koje su očito nedorečene u zakonu o obrani i uzrokuju određene poteškoće. To nije nikakva nova tema. Predsjednik Republike danas se nije oglašavao. Iz oporbenog SDP-a smatraju da se radi o protuustavnom zahtjevu. Mali Bane želi kršiti Ustav Republike Hrvatske, e tomu neće proći. Ja sada otvoreno pozivam predsjednika Republike da ako se ovakav protuustavan zakon u Hrvatskom saboru kojim nesretnim slučajem i usvoji, isti ne potpiše. Pa kud puklo da puklo. Pa šta koštalo da koštalo. Ovo je izašlo iz svih okvira. Možeš se sa predsjednikom Republike slagati ili ne slagati, možeš o njemu misliti što god hoćeš, uvjeren sam da brojni to i misle, ali ovdje se radi o pitanju koje je riješeno Ustavom. U Mostu nisu sigurni hoće li podržati HDZ-ov prijedlog. Mislimo da u ovom trenutku nije potrebno ići u takvom smjeru ili ograničavati ovlasti predsjednika koji ipak što god tko od nas misli o njemu dobio veliku potporu hrvatskih građana. Tako da nisam siguran da ćemo moći takvo nešto podržati, ali moramo vidjeti u biti što se predlaže. U novoosnovanoj stranci socijaldemokrati nemaju takvih dilema. Tu sam ja sklon vrlo jako stati na stranu predsjednika. Ministar Banožić danas je rekao kako vjeruje da će zakoni biti izglasani u Saboru, a s obzirom na prve reakcije oporbe, rasprava bi mogla biti žestoka. Da radnika u građevini kronično nedostaje više nije vijest, no posebno je to do izražaja došlo kada je započela obnova. Prema nekim podacima, samo tu nedostaje oko 20.000 radnika. Naši već godinama odlaze u inozemstvo, pa njihovo mjesto zauzimaju Filipinci i Nepalci. No očito je zagustilo, pa se lagano povećavaju plaće u tom sektoru. Poslodavci, sindikati i država nadaju se da će to biti dovoljno da zadrže bar dio domaće radne snage, pa će tako najmanja plaća u graditeljstvu moći biti 5100 kuna bruto. Jelena Bukun. Vozač i strojar, Tomislav je radio za hrvatsku građevinsku tvrtku, a kad je sve krenulo nizbrdo, plaća mala, nezadovoljstvo sve veće, prelomio je i 2016. otišao u Njemačku. Ja sam imao dogovor sa poslodavcem da mi raste plaća svaku godinu, na početku godine za 1 ili 1,5 euro. Satnica znači? Satnica, da. I to je bilo dogovoreno. No, nekad je znalo biti, ako je bilo teži uvjeti rada, dobilo si više. Ali plaća je bila je, mogu reći, ono super. Nisi moralo brinuti o tome da li imaš za stan, da li imaš za ovo, za ono, da li imaš posla doma, familiji, tada imao si dosta novaca. Zadržao se 5 godina. Osim dobre plaće, kaže, osjećao je da ga poslodavac cijeni i da njegov rad vrijedi. Isto ne mogu reći njegovi kolege koji rade u Hrvatskoj. Na poboljšanju njihovih uvjeta radili su sindikati i udruga poslodavaca, pa postigli dogovor. Izmjene kolektivnog ugovora u graditeljstvu donose za radnike veće plaće, prije svega za one koji rade najjednostavnije poslove, do 20%. Konkretno, minimalna plaća bit će 5100 kuna bruto, odnosno nešto više od 4000 kuna neto. Još imamo 0,5 po godini staža kod poslodavca, imamo za uvjete rada, hoćete vrućinu 5%, pa rad na visini 15% i tako. Ima tih rad nedjeljom 30%, prekovremeni 30%. Dakle, tu se radi o plaćama koje biste trebale dignuti, već i ta prva grupa već bi trebala biti daleko viša i predstavljati jedan veći iznos koji je prihvatljiv za život. Kada se gledaju sva radna mjesta u graditeljstvu, plaće će u prosjeku rasti 8 ili 9%. Pitali smo Tomislava, bi li ga takvo povišenje plaće uspjelo navesti da ostane u Hrvatskoj? Normalno da ne bi, 8% to je malo.
To je jednostavno malo, jer kad ti gledaš zadnjih dva mjeseca koliko je sve otišlo gore, ne pokrivaš ništa. 8% koje si dobil, tih 8% je otišlo vjetar. U idealnom svijetu plaće bi trebale pratiti rast inflacije. Velik broj naših članova, osobito ovih najvećih, je zapravo već ili povećao plaće ili planira to učiniti. Naravno, mi konkuriramo jedni drugima. Mi želimo zapravo platiti više nego radnike, nego naši konkurenti, ali moramo voditi računa i zapravo ukupnim troškovima. Mi, nažalost, naša troškovna baza izuzetno raste u zadnjih godinu dana. Sve to jednom radniku kojem je važno samo može li od svoje plaće živjeti ili tek preživljavati, malo znači. Pa dok naši ljudi odlaze van, na našim je gradilištima sve više stranaca i to iz dalekih zemalja. U Kamgradu, jednoj od najvećih građevinskih tvrtki, takvih je čak 45%. Do prije par godina uglavnom su to bili radnici iz Bosne i Hercegovine, Albanije, Kosovo, Srbija, a sada više moramo, zapravo smo prisiljeni tražiti radnike i u daljenim područjima. Odnosno, zato smo sada i krenuli na opciju da se traže radnici iz Indije. Neke će možda ovo povišenje plaće zaustaviti u odlasku iz Hrvatske, ali Tomislava neće. Već u ponedjeljak vraća se na stari posao u Njemačku, gdje će na kraju mjeseca u novčaniku sigurno imati više eura nego što bi imao ovdje. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Nakon što je portal Telegram objavio informaciju da je načelnik Murtera Toni Turčinov službenom karticom plaćao računa od 1560 eura u bordelu u Austriji, zaredile su se reakcije. Oglasio se i on sam. Tvrdi da je u noćnom klubu bio zbog promocije Murtera, da je službenu karticu pomiješao s osobnom te da ju je zapravo iskoristio greškom. Ispričao se zbog toga i tvrdi da općina nije na gubitku jer je trošak smještaja u hotelu za službenu delegaciju u istom iznosu kao i trošak u bordelu platio privatnom karticom. Kako bi spriječio daljnje medijske napise i pritiske na svoju obitelj i suradnike, donio sam odluku da se povučem iz javnosti, kao i da podnesem ostavku na mjesto županijskog vijećnika u Županijskoj skupštini Šibensko-kninske županije, kako ne bih nanosio nikakvu štetu svojim suradnicima i aktualnom županu. Nastavljam dalje raditi na projektima koje smo započeli u općini Murter Kornati uz podršku svojih suradnika i sumještana. Ja ne znam sad, Marko, što da ili kažem na ovo, ispalo bi da umjesto da vodim sastanak, da se igram sa mobitelom i pratim vijesti. Ne mogu, malo me iznenadilo to, malo je neobično. Službena kartica, to je dosta neobično. Ja koliko se sjećam, Murter nije HDZ na vlasti. Laknulo? Ne, nije mi laknulo, nego sad bi, da je normalno, sad bi se trebalo prozvati, ne znam čiji je tamo načelnik, onoga čiji je. Neovisni. Da, dobro, onda njega treba pitati. Ne znam, nemam pojma o tome. Kak da to znam? To stvarno nije. Nemamo te tolke senzore, nemamo. A šta na to reći? Dakle, što na to reći? Da li da govorim kao fiškal, pa kažem da je počinio kazneno djelo zlouporabe položaja i ovlasti jer je koristio javna sredstva za privatne svrhe, ili da ljudski kažem, pesti normalan. Eto. Drugo, osim toga, doista ne mogu reći. Pogrešno, nedopustivo. Šta da vam reći, nisam pročitao ništa u tom smislu. Prije nego li čujemo prognozu vremena, idemo još jednom do našeg Božidara Lončara koji se nalazi na požarištu. Naime, tri požara, podsjećam, bukte u Dalmaciji, najteže je u Šibensko-kninskoj županiji i to kod Zatona. Kakvo je sada stanje, je li bar malo lakše vatrogascima? Jesu li uspjeli bar dio požarišta staviti pod kontrolu? Pa evo, najbolje je da to pitamo osobu do koje smo pokušavali doći cijelo vrijeme, to gospodin Velimir Milošić. Gospodin Milošić, kako je stanje na terenu? Pa evo, kao što i sami možete vidjeti, situacija je dosta ozbiljna i to u dva mjesta na području grada Šibenika, odnosno tri i na području grada Vodica. Naime, požar koji je jutros nastao na Vodičkom zaleđu, nakon što se više puta danas se promijenio smjer vjetra, ovaj popodnevni zapadnjak je zapravo požar prebacio u pravcu mjesta Zaton i mjesta Rastlina. Kako je sada u Zatonu, kako je u Rastlinu? Dramatično je. Vatrogasci se, više od 150 vatrogasaca je trenutno na terenu. Oni su raspoređeni među kućama. Vatrogascima je prioritet obrana objekata i spašavanje života. Tako da manje vodimo računa sada o ovoj vatri koja se kreće po okolnim brdima. Dakle, dali smo sebi prioritete. Uz 150 vatrogasca tu su i zračne snage i radimo sve do noći što se može da spasimo što više objekata. Je li ići ljudski život
ugrožen, jesu li imali vatrogasaca ozlijeđeni, vidio sam neke iz povezom preko oka, neki su disali, kako jeste? Ma, bilo je nekih povreda kod vatrogasaca, za ostale mi nije poznato, ono što ima informaciju, lakše su ozljede, tako da je to sanirano i oni su dalje aktivirani u ovom gašenju. Kažem, evo, tu je problem što je zatom konfiguracijski, kotlina, jako je nemoguć pristup svim objektima, imamo dosta problema s parkiranim vozilima, ali se radi ono što se može. Za sada imamo nekoliko objekata koji su stradali, oštećeni, nakon nekog vremena kad to sve obiđemo, znat ćemo točno i štetu, a i to je ono što vam za sad možemo kazati. Kakva je situacija u Raslini? U Raslini je slična kao i u Zatonu. Isto su tako ugroženi objekti, neki objekti su zahvaćeni, nažalost neki su već izgoreli, žrtava nema za sada i to je ono što bi poručio zapravo ovim stanovnicima ovih područja, da vode računa da su im prozori zatvoreni, da su sav gori materijal koji se nalazi pored kuća, tende, suncobarani, plastične stolice, stolovi, da ih maknu. Kako u slučaju padanja ovih užarenih žiški koje padaju, one zapravo pale i krovove na kućama koje su i po par sto metara udaljene od same vatrene linije. Evo, za kraj, jeste li se do sad susreli sa ovakvim požarom, nadate li se, mislite li da bi do sutrašnjeg dana mogao biti lokaliziran ili prema vašem iskustvu će biti još... Teško mi je to prognozirati s obzirom i na vjetar, s obzirom i na konfiguraciju gorivi, ovaj materijal koji se nalazi, sigurno će to potrajati, konstantno povećavaju se vatrogasne snage, dakle dobili smo pomoć iz susjednih županija i sa državne razine i to je ono što vam za sad mogu kazati. Hvala vam puno. Molim. Čeka nas uistinu teška noć. Evo, ja ću samo dodati da je premijer na putu prema požarištu u društvu potpredsjednika vlade. Šibensko-kninski župan izvijestio je o stanju na terenu, a ovom prigodom zahvalili su se svim vatrogascima i onima koji sudjeluju u gašanju požara. Dakle, uskoro se očekuje na požarištu. Bio je ovo naš Božidar Lončar. Vrućine se polako, ali sigurno vraćaju, a nastavlja se i suša. Detalje donosi meteorologinja Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Nedostaje oborine, zemlja je žedna, kao što pokazuje fotografija iza mene. Temperature rastu. Sa izraženje vrućine spaljuju organsku tvar u tlu, pa se suočavamo i s degradacijom tla i procesom dezertifikacije. Mjere prilagodbe na klimatske promjene morat će biti sve oštrije, sve je to jasnije. Stabilne su prilike nad našim područjem jer jača greben anticiklone sa sjeverozapada Europe. Što se tiče idućih sati i nadolazeće noći, dosta slično kao i danas, dakle, bit će tu prolazne, većinom manje do umjerene na oblake i tijekom nadolazeće noći, a vidimo i tijekom sutrašnjeg dana. Četvrtak će na kopnu, možemo reći, biti dijelom sunčan. Mala je vjerojatnost, uglavnom u poslijepodnevnim satima, da prolazno padne kakva kap kiše. Oblaka će povremeno biti i na sjevernom dijelu obale Jadrana, iako će na većem dijelu obale Jadrana prevladavati sutra sunčano. Što se tiče, dosta slično, dakle, kao i danas, uglavnom će biti slab na kontinentu, eventualno poslije podne ponegdje umjeren jugozapadnjak. Na Jadranu sad već danima je situacija dosta slična, u noći i ujutro slaba do umjerena bura, a onda kasnije danju jugozapadnjak, odnosno većinom sjeverozapadnjak, kao pokazatelj stabilnih atmosferskih prilika. Strujanje će se naravno odraziti na temperature koje će biti od 11 do 16, to je što se kontinenta tiče, duž obale Jadrana uglavnom od 20 do 23. Sutrašnje maksimalne temperature, ipak koji stupanju više u odnosu na ove danas, primijetimo u većini predjela iznad 30, pa i do najviše 34, koliko će biti osobito na području Dalmacije. Vruće je u nastavku ovoga tjedna na kontinentu, ipak vidimo tijekom petka i subote kako će nam se sa sjevera približiti jedna hladna fronta. Očekuje se prodor manje količine hladnijeg zraka, tako da imamo ipak nešto niže temperature u danima vikenda, ali one će u onom novom tjednu ponovno rasti. Što se obale Jadrana tiče, ovdje će se ovaj prolaz za hladne fronte vrlo malo osjetiti, eventualno tijekom subote na sjevernom dijelu obale Jadrana zapuhaće i bura. Ovdje vidimo iz dana u dan većinom sunčano, vruće pa i vrlo vruće. Dnevnik je gotov. Želim vam ugodan nastavak večeri uz naš Newsnight gdje donosimo najnovije informacije vezano i uz požare. Hvala na pozornosti i doviđenja.